Gospodine Slavko, vi ste iz Bosanske Posavine i to ne moramo posebno naglašavati jer vaš rad i vaše podrijetlo se osjeti kroz svaku vašu riječ. Ja pretpostavljam da je srce veliko kao zrakoplov. U stvari ne znam, ima većih, ima manjih zrakoplova, tako da nisam siguran je li baš u to. Međutim, činjenica je, dakle, ono što s ponosom ističem, dakle, rođen sam u Tolisi, Bosanska Posavina, dakle, to je jedan prekrasan kraj. Oni koji su samo prolazili tamo, imali su prilike vidjeti da je to uistinu jedan lijepi, pitomi kraj sa bogatom prošlošću. Prva osnovna škola bila je u Tolisi. Tako da, kulturno gledajući i povijesno, jedan kraj sa velikim ponosom. Ja sam samo naslijedio dio toga, informirao se i naravno nastojim biti koliko mogu u duhu tog. Uz književnost gotovo cijeli svoj život zapravo i geni su vam vezani uz književnost. Fra Martin Nedić i Mato Nedić, jedan iz prošlosti, jedan iz sadašnjosti, a vidimo i budućnost obećavajuću. Književnost, glazba jedno bez drugoga ne može. Pa da, književnost i glazba idu poprilično zajedno, to je sasvim normalno. Meni je književnost vrlo bitna stvar, posebice dakle, kad govorim o uglazbenim dijelima, dakle uglazbenim pjesmama. Uvijek mi je bitno bilo, nikad glazbu nisam smatrao nečim što u stvari je za zabavu. Glazba ima poprilično veliku odgojnu vrijednost, dakle možemo mi tulumariti malo, međutim ipak glazba mora nešto konkretno reći. Tako da sam tijekom ovih godina, baveći se glazbom, objavio sam, pa da ne pretjerujem, više od 60 albuma s područja raznih područja, dakle od duhovne glazbe do ovih drugih segmenata. Uvijek sam vodio računa, barem u svojim autorskim pjesmama, surađivao sam sa pjesnicima čije pjesme stvarno mogu reći, tako da sam komponirao pjesme od Ivana Goluba, Nenada Mirka Novakovića, Ante Stojića, pa sad ovih novih pjesnika, Marka Pandurevića, Ane Horvat, Ive Čuvalo. Dakle, sve su to pjesnici čije pjesme stvarno imaju krasnu poruku. Jer poezija sama po sebi je krasna. Ti ju možeš pročitati i ona u tebi može izazvati emocije. Možda ti ju neko može pročitati loše, pa onda postigne se kontraefekt. Međutim, kad se poezija obuče u odgovarajuće ruho, a to je kad joj se stave note, onda ta pjesma je uistinu krasna i činjenica je da glazba puno jače može izreći od ovoga same izgovorene riječi. Tako da ja smatram da poezija samo po sebi je jako kvalitetna, jako dobra i ima puno segmenata, ima važnosti. Međutim, može biti od toga što sam ja skladatelj, da s glazbom poezija daleko više može, recimo to tako sportskim rječnikom, dobaciti ili doći do puno više ljudi. Onda mi je glupo pisati pjesme i komponirati pjesme, pa čak i kad govorimo o duhovnoj poeziji, Bože moj, ja sam tvoj, ti si moj, Bože moj, mislim, za mene to nije duhovna poezija, dakle, ta pjesma mora kazati. Kažu da svaki umjetnik se ostvari onda kada pronađe nekoga ko će ga naslijediti. Vi ste to uspjeli napraviti dvostruko. Pa ja moram priznati, ne znam zašto, ali smatram da me Bog uistinu voli. Neizmjerno voli. Obdario me sa 3 kćeri i onda smo mi svi zajedno dogovorili se pa smo uzeli još jedno, posvojili još jednu djevojčicu, tako da sam sad doma sa 5 žena. Od tih 5, dakle, 3 su kćeri i naša draga mala Matea. Taj blagoslov koji je Bog podario, mi smo se malo trudili i cure su se malo trudili, pa bilo je tu i svega i svačega, natezanja bi ne bi, naravno teško je baš svaki puta raditi onako sa najboljom voljom. Međutim, evo nakon tih malih porođajnih bolova, smatram da sad u stvari osjećam se uistinu blagoslovljen. Dakle, da pojednostavnim slušateljima, odnosno gledateljima, moje kćeri imaju sastav koji se zove RIM, što je skraćenica od Ružica i Maja.
ja kao njihov tata sam gitarist u njihovom bendu. Ima li većeg blagoslova do stati na pozornicu zajedno sa svojim kćerima i navještati ljudima i slaviti Boga. Evo, da sam samo to u životu napravio, mislim da sam puno toga napravio, tako da mislim da će oni svakako nastaviti. Ako ne prešišaju ćaću, onda moram priznati da sam se džabe trudio. Da, ja vjerujem da su one ćaću već tu prešišali. Dobro, sad o ovome ćemo... Naravno, malo se mi šalimo, Slavko Nedić je Ječan zapravo kao i cijela obitelj Nedića. Brat Nedeljko još uvijek radi svoj posao i oduševljava enigmatičare, oduševljava sve one koji vole križaljku. Znamo da, evo i pomenuli smo neke od njih, imate evo i budućih svećenika. Nedići su jedna, čini mi se, malo veća familija obitelj u Tolisi, jedan kraj, Validoljani, kako se zove tamo u Tolisi, gdje su većinom Nedići. Ostruženi. Mislim da je i knjiga bila da. Nedeljka. Evo Slavko, ako sudite po onom što radite, kako se kaže u mom zoviku, otići ćete u cipelama u raj. Što se to događalo tijekom jučerašnjeg dana? Pa joj, šta se dogodilo jučerašnjeg dana? I malo i puno. Evo, mislim, stvar je u jednom da, evo, svjesni smo činjenice da je najprije Zagreb doživio potres, a nakon toga potres je doživjela i Banovina. Dakle, Banovina je jedan prekrasan teren. Svi koji su barem prošli jednom kroz Banovinu znaju kako je to jedan lijep, prekrasan kraj. Nažalost, potres je napravio da to u ovom trenutku izgleda uistinu jadno. I onda je moja prijateljica s kojom surađujem, Iva Čuvalo, dakle poznata hrvatska pjesnikinja, na Staru godinu rekla mi je: Slavko, imam jedan tekst za tebe o Banovini, ali vidi, pjesma je pozitivna. Pjesma govori o ljepotama, a ne o trenutnom stanju. Banovina je bila lijepa i vjerujemo da će i biti. I ona mi je poslala tekst i ja sam iza ponoći, dakle to je prvo što sam napravio iza ponoći i mislim da možda se mogu i ponositi s tim, mislim da dobro. Dakle, negdje oko 1 sat i 15 minuta ja sam otvorio njezin mail, pročitao sam pjesmu, rekao sam, ovo je stvarno dobro. Uzeo sam gitaru i pjesma je doslovce nastala u 4 minute, odnosno 5 minuta ili koliko otprilike traje, dakle, u komadu. I onda sam poslao Želimir Babogrecu, direktor Croatia, rekao sam, čuj, gledaj, ne li misliš da ovo ima potencijala da nešto napravimo? On se složio s tim i mi smo snimili jedan Band-Aid, odnosno jednu Band-Aid pjesmu na kojoj su sudjelovali stvarno krasna imena koji, ona je dakle baš jedna pozitiva, dakle bio je Žera, bio je Čeha i Toni iz Divljih jagoda, zatim bio je Mladen Burnać, Vladimir Kočić-Zec i Marko Bukes, aranžman je radio Dragijani, dakle jedan od naših najboljih gitarista. Jedna neopisivo pozitivna lijepa priča. Ono što oni koji su čuli pjesmu dok smo snimali tamo, dakle svi su se oduševili s tim da smo izbjegli nekoliko šablona. Vrlo vješto. Dakle, pjesma je o katastrofi Banovine, ali je pjesma pozitivna, govori o ljepoti. S druge strane, izbjegli smo sve ono što takozvane Band-Aid pjesme nose, a to je da se pjevači naslikavaju pa se onda napjevavaju. Ne, ovo je jedna lijepa, pitama priča koja teče od... Banovina i Posavina. M se rimuje, M slična sudbina. Naši ljudi, veliki broj naših ljudi u Donjim Kukuruzarima je također stradalo, ne možemo ih ne spomenuti, iako ovih dana potres koji je pogodio Banovinu u cjelini, nekako te Donje Kukuruzare drže po strani, ali događaju se doista tužne stvari. Ljudi su 2-3 puta napuštali svoja ognjišta i ponovno su mijenjali i opet problemi. Društveno-kulturna platforma je imala svoje predstavnike u Kukuruzarima ovih dana. Što to glazbenici mogu raditi u smislu podizanja svijesti naroda da treba pomoći ljudima u nevolji? Pa kad sam se
neki dan čuo sa svojim frendom koji ima prijatelja tamo u Banovini i on je išao kod njega, skidao je crijepove i pomagao stvarno jako puno i hvalio se s njim kako je to napravio, što je uistinu stvarno dobro djelo. Ja mu velim, gledaj, moja pomoć tvom prijatelju, da mu se ne pojavim u dvorištu. Jer ako se ja popnem na krov, vrlo vjerojatno ću past i onda ćete imati problema sa mnom. Dakle, ono što ja mogu dati svojom pjesmom. I mislim da smo to upravo napravili ovako, a potencijal ove cijele inicijative mislim da je možda u ovom trenutku teško i sagledati. Jer činjenica je, dakle, mi smo Posavljaci, mislim, u stvari isto koji Hrvati, jedna vrlo, vrlo čudna sorta. Dakle, dobri ljudi, u duši dobri ljudi, međutim koji puta se malo izgubimo iz te svoje biti, onda postanemo i mali ljudi, i zlobni ljudi, i svega i svačega. Međutim, kad se dogodi ovako nešto kao što se dogodilo, pa šta je uostalom i ovoga ratu u Bosanskoj Posavini, pa i ovo sad ovdje, dakle, pokazalo je da ljudi nesebično daju sve od sebe da bi jedni drugima pomogli. Mislim da upravo ova cijela inicijativa, ako uspije skupiti nas, raštrkane pojedince, a činjenica je da nas ljudi iz Bosanske Posavine ima u istinu jako, jako puno, mislim, rođeni u Bosanskoj Posavini, jako puno, da smo, nažalost, poprilično dezorganizirani i nepovezani, odnosno da smo uglavnom individualci i sad, ako se uspijemo skupiti, mi čudesa možemo raditi. Mi možemo brda micati. Gospodine Slavko, vaše misli brda premještati su upravo duh onoga čime se bavite cijeli život. To je glazba, to je duhovna glazba, a to je prije svega poruka koju, čini mi se, i danas želite pokazati da uz dragu Boga možemo učiniti sve. Pa činjenica je, mislim, bili mi to, to jest htjeli mi to priznati ili ne, to što sam ja skladatelj, a nisam recimo vodoinstalater ili nisam automehaničar ili krovopokrivač, je u stvari Božji dar. I sad ja mogu biti faca pa kazati, pa daj Bože, šta je, ima kakve veze, to sam ja sam, jer ja sam talentiran, ja sam ovo i ono. Dakle, definitivno bez Boga smo ništa. Bog je u nas usadio klicu. Naravno, vrlo bitna stvar, ta klica bez rada, mogu ja biti neizmjerno talentiran, ali ako ne radim na sebi, ne vježbam, baš ne ulažem u tu svoju klicu. Vi možete imati ne znam ti kakvu krasnu klicu potencijalnog drveta, ako ga ne zalijevate, ako ga ne držite na suncu, ako ne radite na njemu, dakle on nikad neće roditi ploda. Prema tome, Bog je taj koji daje taj potencijal, a naravno rad je u svakom slučaju vrlo, vrlo bitna stvar. I onda kad napraviš puno toga, moraš postati svjestan da to što imaš, ba Bog mi je dao i hvala mu. Ne samo dakle u glazbi, nego kompletno sve, i obitelj, i prijatelji, i dragi ljudi s kojima se družiš. Evo, baš je to recimo jedna od priča bila kad smo sad snimali ovu pjesmu, dakle Banovina u srcu, gdje su sami pjevači rekli, pa ovo je rijetkost, dakle toliko pozitivne energije. Skupili se ljudi koji nikad nisu pjevali zajedno. Žera i Marko Vukes, mislim, nisu surađivali, njih dvojica pjevaju strofu zajedno. Tako da, puno lijepog tog se može dogoditi ako se stvarno prepustimo Gospodinu. I mislim, to nam je jedino rješenje. Gospodine Djediću, želim vam puno sreće i dobrih, lijepih rezultata u nastavku vašega i života i rada, ali prije svega veliko vam hvala za ove riječi, bolje reći, klicu nade i radosti. S obzirom da sam ja urednik glazbenog programa Katoličkog radija, imam svoju emisiju koja ide četvrtkom navečer, koja se zove Sakro ritam. U većini slučajeva ja emisiju završavam ovako. Slušateljice, dragi slušatelji, Bog bio s vama, a nadam se i vi s njim.